7 sati vatrogasci su došli. Produžili su tamo. Di su produžili? Evo vidite vatru. Nisu ušli ovdje gdje je ovaj put. Ma daj, majko, moja Cvrčijeva kuća gori. Sandra, jel vidiš Cvrčijevu kuću gori? Ne vidim od ovog kantuna. Marija, jel vidiš vatru? Ali vatrogasci su produžili, ovdje imaju ovi put vatrogasni. Nina, oni su produžili umjesto ovaj put da ide. Nina im je govorila da ovdje ide ovaj put. To je put ovaj ovdje koji vodi prema kućama i ovaj koja sad gori. Poludića Cvrčija mate nepokretno. Tu, madiće. Stop! Stop, opet produžio. Ma ne! Opet produžio, evo Nina ga vata opet da mu pokaže. Ne tamo. Asti Bogu. Ne znaju put. Tu je put, evo gdje ovi bijeli izaša. Tu je put prema gori. Treba Cvrčiju pomoć mater iznit. Jel uvatilo kuću Cvrčijevu? Aha, vidim sad kuću. Ona je bila iza kuće, kuću vidim sada. Pa gdje su išli tamo? Da se vraćaju. 3 auta su išla prema tamo umjesto ovdje. Evo Kanader, a Kanader ga pljusnio. Ostaću bez baterije. Išla je Nina mala po njih da ih vamo navodi. Tu gdje je ovo bijelo auto, tu je put za gori, to znaju. Valjda ne znaju svi. O, Bože.